Naša nova tema u matematici bit će međusobni položaj dviju ravnina u prostoru. Imamo samo dva međusobna položaja u kojima možemo govoriti, pa recimo uzmemo ravnine DHE i BCG. DHE, tri točke imamo s lijeve strane, pa ćemo dodati četvrtu da dobijemo paralelogram točku A i imamo ravninu BCG, dodajemo četvrtu točku F. Prva ravnina DHE nam je s lijeve strane, druga ravnina BCG nam je s desne strane. S obzirom da ove dvije ravnine nemaju zajedničkih točaka, reći ćemo da su ravnine DHE i BCG paralelne. Imamo nove dvije ravnine EFG i CGF. EFG, četvrta točka je H, pa onda imamo gornju stranu, pa obojamo taj paralelogram. Imamo CGF, četvrta točka je B, i obojamo sada desnu stranu. Vidimo da ove dvije ravnine imaju zajedničke točke F i G, ali i sve ostale točke koje bi bile na tom pravcu. Onda slobodno malo produžimo i reći ćemo da ovaj pravac koji je zajednički ovim ravninama, da se zove presječnica, sam naziv nam govori da se ove dvije ravnine onda sjeku. Presječnica. FG. Znači imamo novi odnos dviju ravnina. Ovaj odnos je da se ravnine koje su nam zadane, EFG i CGF, sjeku. I sjeku se u pravcu FG, koji ćemo zvati presječnica. Rješavamo peti zadatak koji kaže ovako, odredi međusobni položaj ravnina. I sad su nam zadane ravnine ADE i CGF. Ravnina ADE, četvrtu točku uzimamo H, to nam je lijeva strana kvadra, CGF, četvrta točka je B, to je desna strana. Kako ravnine očito nemaju zajedničku točku, reći ćemo da su one paralelne.